ti ljudi su stalno u minusu, stalno su negdje na granici preživljavanja. Znači, ovim ljudima koje sam sad malo sam skrenula, ali ovim ljudima je povećana plaća uz obećanje da će se 2500 ovih preostalih ljudi kroz pregovore, kroz kolektivni ugovor, kroz uredbu o koeficijentima da će dobiti povećanje plaće. Pregovori su trajali do listopada prošle godine, odjednom je vlada stala. Nema više pregovora. Da bi u siječnju, 25. siječnja, u sindikat došla nacrt izmjene uredbe o koeficijentima, a 27. siječnja je ta ista uredba na vladi prihvaćena. Znači, htjeli su izbjeći sindikat i izbjegli su ga i donijeli su i dalje nepravednu uredbu. Ja ću vam sada pokazati listu ljudi koji žive na minimumu plaće. Imaju koeficijent 0,61. Njima treba 29% povećati plaću da bi došli do onih 375 kuna što je minimalna plaća u Republici Hrvatskoj. Odnosno, zaposlenici koji rade kao namještenici, znači namještenici, niska i srednja stručna sprema, oni nikako ne mogu doći do ovog minimuma od 4000 kuna plaće. Jer vlada im uredbom daje minimalac i ne priznaje im minuli staž, to znači za svaku godinu staža 0,5% povećanje plaće. Oni bi trebali 58 godina raditi da bi došli do ovog minimalca. Evo, i sad, ovodom svega ovoga, jer ovo su sada znači, obraćamo se ministru Alardoviću, gospodinu Alardoviću, da posluša ljude, da vidi kako je stanje, jer očito koliko god je on bio suglasan s nama, koliko god je on govorio da razumije kako je teško stanje u pravosuđu, ipak donošenje ove uredbe, nakon što je sindikat državnih i lokalnih službenika pokrenuo peticiju smo predali u ožujku, ništa se nije desilo. Ja mislim da je sada došlo da svi ovi ljudi ovdje kažu kako žive, kako rade, u kojim uvjetima rade i isto tako da nas i javnost podrži. Evo, ja vam se toliko zahvaljujem.